U svim osnovnim i srednjim školama na području Županije Zapadno-Hercegovačke jučer je počela nova školska godina. Ova županija broji preko 10.000 učenika, a u Širokom Brijegu upisan je veći broj prvašića nego prošle godine. Sve je veći broj i učenika povratnika. Nova školska godina u Zapadno-Hercegovačkoj županiji započela je s lijepim vijestima. Brojne demografske mjere koje su donesene proteklih godina dovele su do toga da je trend upisa pozitivan, a još više raduje povratak mladih. Po dosad prikupljenim informacijama imamo 71 učenik nam je se vratio iz Njemačke, Austrije i Irske, no međutim moramo reći da to nisu konačni službeni rezultati. Ministarstvo će za jedno mjesec dana imati potpune službene i konačne rezultate. A taj broj će biti i veći jer još uvijek primaju zahtjeve za nostrifikaciju svjedodžbi. Ove godine u prvu osnovnu školu upisano je 128 učenika u prve razrede, 12 učenika više nego prošle godine. Ove demografske mjere i evo, povećanje životnog standarda u Širokom Brijegu rezultirali su evo, i povećanje broja prvašića, naravno evo, i demografsku sliku, evo, kad pratimo evo, broj krštene djece, broj novorođene djece, znači blago povećanje u odnosu na ranije godine. Od nešto više od 1100 učenika radio je povratak onih koji su prije živjeli i radili u Širokom Brijegu, a nakon nekoliko godina se vratili na svoja ognjišta. Mi imamo nešto povratnika, dakle 8 učenika koji su povratnici, odnosno novo pridošli učenici, imamo nešto iz Njemačke, nešto iz Hrvatske, a nešto iz drugih škola koji su ove godine se upisali u našu školu. Nova školska godina započela je sa reformama u cijelom obrazovnom sustavu. Sutra imaju javnu raspravu o nacrtu zakona o srednjem stručnom obrazovanju, a započeli su s eksperimentalnom primjenom kurikularne reforme u gimnaziji u Grudama. Počinje se primjenjivati kurikularna reforma u razredima prvim i šestima. Što se tiče srednjeg strukovnog obrazovanja, predstavlja jednu reformu povijesnu i u Bosni i Hercegovini smo, evo što se tiče reforme srednjeg strukovnog obrazovanja, vodeći. Glavni cilj ove reforme je da omogući učenicima da pri završetku srednjeg strukovnog obrazovanja mogu lakše naći posao i konkurirati na tržištu rada. Ministrica je za kraj kazala kako se raduje pozitivnom trendu i da će vlada učiniti sve da se on nastavi idućim godinama.